Evo, mene je sad baš razveselio naš Filip Primoštenski. Poslao mi je mailom sliku prijevoda iz njegove Biblije spomenutih Rimljana, hrvatski prijevod. Mislim da je Franjevačka Biblija. Mislim da je to ona velika crvena debele korice, nju sam gledao jedno. Ne. Ima Jeruzalemska, ima kršćanska sadašnjost, ima Šarić, ali to je još jedna nova ili jedna druga. I on je meni fino slika ovo za Rimljane 8.19.22. Mi smo već rekli da postoji problem s obzirom da se grčka riječ, radi se onome stvaranje koje trpi u velikoj agoniji sve do sad i podvrgnuto ispraznosti, a to su duhovi u stvaranju. I sad tu je grčka riječ ktisis i ona se može prevesti i stvaranje i stvorenje. Nije li to zanimljivo? I sad, to je evo, ako prevodite, ja prevodim, ne s grčkog, nego kad prevodim s engleskog na hrvatski, ali čisto znam problematiku prevođenja. I sad vi imate tako, možete, vi odabirete riječ. I taj odabir riječi ovisi o vašoj zrelosti. A onda vi slažete rečenicu sa takvim odabirom riječi i to ovisi isto o vašoj zrelosti i vašoj teološkoj spremi. Stoga je prevod osobno mišljenje prevoditelja o može biti izvornom tekstu. O čemu je sad bilo dosta govora tijekom 30 dana predavanja u Splitu, zato čista istina. Znači, prijevod koji mi imamo kao Biblija je osobno mišljenje prevoditelja o može biti izvornom tekstu. A mi smo objasnili što znači može biti izvorni tekst, jer 2000 godina su nesavršeni ljudi, što znači iskvareni svakakvi, rukovali s tim prevodima, prijenosima teksta i prijepisima, i mi nemamo izvorne tekstove. Tako da su to prijepisa. Znači, prvi datiraju negdje od 400. poslije Krista. Ja gledam recimo što se može u mom okruženju dogoditi za 10 godina, koliko to se skupa može eskalirati. Možete misliti u 400 godina koliko to može eskalirati. No, sjećate se gdje smo, na Rimljanima 8.19-22. Zanimljiv je taj paket stihova, jer recimo ljudi pitaju, mi ćemo krenuti s te strane, zašto ovo znanje o putovanju duše palog bića nije uključeno u Bibliju. Jest, ali na skrovit način, jer ko što je bilo rečeno, nije bilo prikladno za ljude koji su opterećeni grijehom i time njihovo stanje svijesti ograničeno zbog istog grijeha i ne mogu biti prosvjetljeni. Ljudi opterećeni grijehom jednostavno ne mogu biti prosvjetljeni. Vi to morate razumjeti. To vam je kao da su u majčinoj utrobi. Oni ne mogu vidjeti van utrobe. On se mora na novo roditi i onda vidi u svijet. Razumijete? I dok god su ljudi bili opterećeni grijehom, kao što je bilo prije Kristovog dolaska, jer on je dokinuo grijeh, kod palih bića, nisu svi utjelovljeni ljudi bili pala bića, inače se recimo ne bi mogla u utrobi ispuniti Duho Sveten majka od Ivana Krstitelja. Ne bi mogao duh je ispuniti. Tako bile ovih koji su ne pali, oni su došli po zadatku i oni su bili veliki proroci ili bitni ljudi. Ali pričamo znači uglavnom svim drugim ljudima. I s obzirom da oni nisu mogli shvatiti ni najjednostavnije stvari, nije li logično da i nije objavio komplicirane stvari? Recimo, kad vi imate malo dijete, vi sve možete vidjeti oko vas samo ako gledate. Recimo, kad vi imate malo dijete koje je staro 3-4 godine, vi njemu ne govorite o nekim jako kompliciranim stvarima, atomskoj fizici i tako. Jel' tako? Eventualno mu govorite da će se ispeći ako dotakneš pored. I ne gurnut čavel u struju. To bi recimo tako bilo. Znači, to je komunikacija. I tako je Isus isto. Znači, pec je šporet i nemoj gurnut čavel u struju. I tako je pisan Stari Zavjet za malo djecu, znači male vragove, koji ništa ne razumiju, hvala ti Isuse, da li skriva, on skriva svu mudrost u duhovnom značenju. I s obzirom da su one takve prirode kao i mala djeca, ti njega malog zločka moraš prisiliti uputu i zato on izgleda strašan Bog. Jer dijete se odgaja u stezi gospodnjoj, inače ako ga pustiš, s obzirom da je palo biće, ode on nazad, gdje je jedva uspio podignut glavu, a to utvrdi se u zlu.
Razumijete, znači to je dinamika objave. Čisto da znate, eto, već to je bilo spomenuto više puta, ali eto, kad ljudi pitaju zašto, onda bar otprilike da mogućnost razmotre zašto, osim one koja im obično bude servirana kriva. I dalje Rimljanima 8:19-22, i on je meni poslan, znači ktisi se može prevesti stvaranje i stvorenje. Recimo u drugim Korinčanima 5:17 kaže, tko je u Kristu Isusu, on je novo stvorenje. Ali je ista riječ i stvaranje. Razumijete? Ista je riječ. Jer on jest nov, onaj koji je novo stvorenje, on je novo Božje stvaranje. U trenutku primanja Krista, božanskim zahvatom putem duha se događa novo stvaranje, doista. I on je novo stvaranje i kao posljedica toga je novo stvorenje. I ako nisi novo stvorenje, a većina nisu, to je zato što na njima nije bilo obavljeno novo stvaranje i zato što nisu dozvolili da se obavije, nisu primili Krista. I takvi su većina. Njihova svijest i stanje njihove duše to pokazuje, to se ne može sakriti. Jer on kaže odmah nakon toga, točka zarez, staro uminu, sve novo nastaje. Onda vidite ljude i ništa ne uminu i ništa novo ne nastaje. I oni se muče s tom riječi, rekli smo, evo ja sam novu Varaždinsku Bibliju uzeo i ona objavljuje stvorenje. Uzeo sam je ne zato što mi se sviđa prijevod, nego zato što nisam mogao, mora prava traži da to objavi, oni daju besplatno. A onda isto imate Šarića, isto stvorenje i uglavnom je stvorenje. Međutim, pravilno je stvaranje i ta Franjevačka Biblija, o tome baš razvesela, on ne kaže ni stvaranje, ni stvorenje, nego priroda. I to je izvrstan prijevod. Mi ćemo doći po putu do toga da mi pogledamo u svemir i vidimo silne zvijezde i planete tamo. One imaju istu svrhu kao i Zemlja i sve su nastanjene. Znači, nema ni jednog nebeskog tijela koje nije nastanjeno. Ali ljude ovdje, naučnici, u njihovom ograničenom razmišljanju misle da su sve planete jednake Zemlji i očekuju da su i uvjete tamo i da su ljudska bića ista tamo, to jest da je tvarnost njihovog tijela ista, no nije. Stanovnici Sunca nemaju istu tvarnost kao Zemljani, očito jer bi izgorili. Razumijete? No, 1. Ivanova 2. poglavlje, prva dva stiha, zanimljiv aramejski prevod sa aramejskog, jednostavnim jezikom, tako se zove prevod Biblije, Aramaic in plain English, kaže ovako: ja vam ovo, dječice, pišem da ne sagriješite, ali ako netko sagriješi, mi imamo zagovornika kod Boga, a to je Isus Krist, pravednik. On je žrtva, pomirnica za naše grijehe, i ne samo naše, i sad je prijevod, nego cijelog svijeta, ali tamo kaže cijelog svemira. I sad zamislite prevodioca, ako on se susretne s riječom, misli njemu, ako on nema ovu sliku, on logično odabire svijet, a ne svemir, ali točno svemir. Jer cijeli svemir je nastanjen bićima koja su na putu povratka, i Golgota se prikazuje svugdje. To je jedinstven čin. On će se vječno prikazivati u svim nebeskim prostorima, zato što sva bića moraju doći pod križ. Nijedno ne može izbjeći ta vrata, jer drugih vrata nema. Stoga je on žrtva, pomirnica za grijehe cijelog svemira, jer je sav svemir vidljivi pod grijehom i sve planete služe istu svrhu, i na svakoj su stanovnici koji se penju na ovoj skali razvoja dok ne dođu do prilike, hvala ti Isuse, da dođu na Zemlju, koja je najteža škola, koja jedina u cijelom svemiru daje mogućnost da postanemo najviše, a to je dijete svemogućeg Boga ili jednaki njemu. To jedino na Zemlji možemo postići. Stoga je velika milost da smo opće na Zemlji, onda je velika milost da ste opće u kršćanstvu, onda je velika milost da ste opće u čisto istine, a onda je velika milost da vam to ima netko objasni. To su sve velike milosti. Najprije što si na Zemlji, jedina škola gdje možeš postići najviše. Drugdje su pripreme za najviše. Drugdje su pripreme za najviše. Recimo, na Suncu su savršeni duhove, međutim, oni moraju doći na Zemlju da bi postigli konačni cilj, jer se tu moraju potpuno uniziti.
I onda one najsavršeniji, najmoćniji, što im je sve podložno, on mora doći ovdje gdje mora služiti, gdje ga vrijeđaju, gdje je podložan patnji, muci, bolesti, gdje ništa ne može. I bez te škole on ne može postići najviše. Jel ovi razumijete? Primjerice, ovo je jedina škola. Znači, već to je milost. Broj dva si u kršćanstvu, gdje jedino postoji znanje o Gospodu ili gospodaru Isusu Kristu, koji je jedina vrata. Nigdje drugdje nema znanja o grijehu, a svi su u grijehu. Hvala ti, moj dobri Isuse, bez Krista nema oslobođenja od grijeha. Ima kroz upute o ljubavi priprema da prime znanje o Kristu, da se oslobodi od grijeha. Zato su sve knjige dobre, jer su škole za djecu s posebnim potrebama, sve religije. I onda se svi tamo pripadni duhovi pripremaju kroz te knjige da mogu napraviti sljedeći i sljedeći korak i jednog dana doći do svjesnosti o Kristu. I zato svi više manje naučavaju ljubav i tako se pripremaju. E sad, neki to neće postići ovdje, što više većina, ali ako su bili poslušni njihovim knjigama religije, onda se pripreme i onda prime Krista čim uđu duhovno. To važi za sve religije. Samo, nažalost, kršćani s njihovom ograničenom sviješću, oni misle da Kristova žrtva i njegov rad na dušama važi samo 70 godina, kao što smo već rekli. No, to je ograničeni način razmišljanja. Hvala ti, Isus. I onda ste u velikoj milosti što ste, jer kršćanstvo je puno neistina, što ste u čistoj istini. A onda znate i sami, kad sami čitate čistu istinu, nije da vam baš sve svijetli. I onda još imate milost da vam to neku duhu prenosi. I usred takve sve milosti, hvala ti, moj dobri Isuse, vi ste nezahvalni. I onda se čudite što ne napredujete. Stani malo, razmisli gdje si, prigni glavu, budi zahvala životom, ne meni, nego životom Kristu. E onda ćeš vidjeti hoće li te prosvijetiti. Dakle, krasan prijevod, meni se sviđa. Znači, cijela priroda. I to je točan prijevod. Creation. Cijelost, cijela priroda. Jer unutra je duh koji je pod sudom, živ je. Zamisli, mislim, veliki mikroskopi već se vidi da je živ, ali ne znaju što je to što se miče. Oni već dolaze do toga, dijele oni taj, mislim, vjerojatno ne znate, ali taj atom je davno prestao biti najmanja čestica. Imate proton, neutron, mion, pi čestica i ko zna što su već i sve smislili i našli. I sad to ide i negdje nestaje i negdje prestaje. I oni ne znaju što je to. Ali mi znamo. Mi znamo koji je početak materije. Hvala ti, Isuse. Nastavit ćemo po planu. Ide se sad odmah pomolit. Pa onda idemo da nastavljamo gdje smo. Približavamo se Adamu. Danas ćemo doći do Adama. Upoznat ćemo se s njime. Onda ćemo vidjeti kako je on fino pao i kako se stvaranje razvilo od te točke. Hvala ti, Isuse. I onda se pojavila nužnost za spasiteljem. I onda hoćemo doći do Isusa Krista. Nikad ga nećemo i ne smijemo zaobići. Hvala ti, Isuse. Oče, hvala tebi što se mi nalazimo na ovoj zemlji, jer to je velika milost. Da smo na jedinom mjestu u cijelom svemiru gdje je moguće, ako živimo unutar tvoje volje i ponizno trpimo sudbinu i nosimo terete koje si nam stavio po tvom primjeru u Kristu Isusu, da možemo postići najviši stupanj savršenstva. Hvala te, Isuse, a to je dijeteštvo Božje, ili tebe nalik u svemu postojanje koje uživa istu kvalitetu života kao i ti, a to je Božje dijete. Hvala ti, Isuse, s tom razlikom što nije izvor nego primatelj života. Nije li to milost? Hvala ti onda što smo u kršćanstvu, gdje je jedino poznat Gospod Krist Isus, žrtva na križu, i to da je doista cijeli svijet opterećen s grijehom. Hvala ti, Isuse, Rimljanima 3:9-10. Hvala ti na tome. I onda ne samo to, nego smo na svjetlu čiste istine, blistavom svjetlu tvoj bezgraničnoj ljubavi. Hvala ti, Isuse, o žrtvi na križu, o našem postojanju, o svrsi svega. Hvala ti, Isuse. I onda smo na ovom mjestu gdje je to tako jasno i blistavo i direktno predočeno. Hvala ti, Isuse. Nije li i to milost? Ja se molim da svi shvate da jest milost kad je riječ predavana u nadahnuću, i zato se molim da svaka riječ bude zgorna u sile duha, da ruši sve sotonsko što se protivi istinskoj spoznaji, da bude zgorna u svoj jasnoći, da se međuodnosi razotkriju i procesi koji čine temelj stvaranja, tako da svima bude jasno koji je razlog za zemaljski život i njegova svrha
vrha i da stanu pred tebe i tvoje upute koje si dao u riječi Svetog pisma i ovdje objavama sa svetom ozbiljnošću i svjesnošću da smo ovdje da biramo život ili smrt. I hvala ti Isuse da odaberemo život. I neka bude svaka riječ izgovorena u ljubavi, onoj očinskoj, najprije da se spozna po to riječi koji je tvoj plan, Oče, kolika ljubav utkana u stvaranje koje je sotonsko u sebe, ali kojeg si ti preoblikovao na božanski način, dao mu božansku svrhu, čega je naš zemaljski život kao ljudskog bića krunidbeno postojanje, krunidbeno stvaranje. I da hvala ti, Oče, na tome. I onda da osjete tu ljubav koja stalno čini sve da svu svoju djecu vrati nazad. I imamo dokaz te ljubavi na križu, kad si u Kristu žrtva sebe za sve nas i dokazao nam ljubav koja se ne mijenja nikad. Jer ti koji jesi ljubav, 1 Ivanova 4:8 i 16, se ne mijenjaš i ne može se promijeniti po Malahiji 3:6. I hvala ti, Oče, u Kristu Isuse, u njegovom presvjetom imenu, točno tako će i biti. Amen. Dobro, mi ćemo krenuti danas s druge strane. Možda to još niste primijetili ili niste shvatili, jer mnogi se u crkvama pitaju zašto čista istina. Hvala ti, moj dobri Isuse, većina u crkvama neće primiti čistu istinu. Ali evo, hvala tebi, Oče, što si ti tako milosti, pa je tebi stalo i do ateista. I oni su tva djeca. Ja ne znam da li ste vi primijetili, ali ja jesam, jer ja pričam s ljudima. Većina ateista misle da ljudi u crkvama nisu normalni i u pravu su. Ali ne u onom biblijskom smislu, zato što vjeruju u žrtvu na križu, nego s obzirom na stvari koje čine i kako razumiju. Razumijete? I zato je nauka probuđena da bi pobila ono prazno, vjerno i lažno u crkvama. Jer istinska nauka, ona se susreće sa duhom. I zato je nauka dobra, bez obzira da li su ljudi koji se s njom bave dobri ili loše, a pri tome mislimo je li imaju iza sebe Božji ili bezbožni motiv. Oni svejedno služe. Razumijete? Zato što istina na kraju hoće izaći na vidjela. I onda oni hoće pobiti ono prazno vjerno. Recimo, vi znate da je bilo velikih problema kad su shvatili da je zemlja okrugla, ne ravna. Da su ubijali ove koji su, jer to Kopernik bio koji je to shvatio. Oni su njih ubijali. Ali ipak na kraju je to pobjedilo. Ispalo je da ovo bila teorija, ali su crkvene vlasti tad bile oštro protiv toga. Nije li tako? Znači, nauka će pobijediti crkveno prazno vjerje i lažna tumačenja Svetog pisma. I to je najavljeno u pismu i hvala ti, moj dobri Isuse, kad se razumije. Hvala ti, Isuse, na Svedenborgu. Hvala ti, Isuse, na Svedenborgu. Samo kad ljudi razumiju koje je značenje tih riječi, kad znaju da je Egipat u riječi Božoj naučni ili saznavajući princip ili znanje skupljeno putem osjetila, što je naučno znanje. I kad znaju da je Asirija ili Sirija racionalni princip koji to znanje obrađuje racionalno. I kad znaju da je Izrael duhovni princip. Kad god se tu riječi spominje, naravno ima stvari koje ovise o kontekstu, ali ovo hoću reći. I onda znači, kad se naučno, na racionalan način obradi, a iza toga stoji duhovan princip, onda je sve božansko. I ta nauka pobija crkveno prazno vjerje i pobija lažna tumačenja Biblije. Hvala ti, moj dobri Isuse. Razumijete? I zato imate veliku bitku između evolucionista i kreacionista. Nisu ni jedni ni drugi u pravu. Hvala ti, moj dobri Isuse. Ovi jedni su za evoluciju, koja je neistinita. Ovi su da je Bog stvorio svijet u 7 dana, što je isto neistinito. Ali u silno to je gužvi i mucine i nevolje. Hvala ti. Ipak se nešto razotkrije i pobije. Nije li to fantastično? A? Hvala ti Isuse, ni jedni ni drugi nisu u pravu, ni evolucionisti, ni kreacionisti. A jedni se bore protiv drugih i to vam je veliki rat. No, hvala ti Isuse, hvala ti. Slušaj, znači, ako mi znamo, hvala ti moj dobri Isuse, kaže ovako, u onaj dan, čitamo Izaju 19, pa ćemo 19... do 25. Vidi, kad ovo ovdje čita čovjek koji ne zna o čemu piše, on samo misli o povijesnom trenutku.
Jer on misli da je Biblija pisana za ljude u svijetu. Ne, to je božanska objava koja je objavljena zbog duhova ljudi, znači duhovna je svrha, a smještena je zato što su ljudi ispali iz duhovnog u prirodno, da i kroz prirodno dovede do duhovnog i onda do božanskog. Stoga ovo što piše ima duhovno značenje i tiče se upravo spomenutog unutar čovjeka, jer duhovno je unutar čovjeka i riječ Božja gađa prije svega u duhovno da ga promijeni od onog palog osuđenog u božansko biće. I ovdje sad govori o ta tri principa u čovjeku: duhovno, što je djelovanje racionalno, i tjelesno ili materijalno ili naučno. Pazi što kaže. Ovo je baš zanimljivo. U onaj će dan bit gospodnji žrtveni usred zemlje Egipta. To znači da će Egipat ili naučni princip služiti gospodu. Jer žrtvenik je gdje se žrtvuje ili obožava gospoda. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. I gospodnji spomen stup na njezinoj granici. Pazi, to će biti gospodu nad vojskama znak i svjedočanstvo u zemlji Egiptu. Kad zazovu gospoda na tlačitelje, on će im poslati pomoćnika da se bori za njih i da ih spasi. Pa je sad ovo. Objavit će se gospod Egipćanima. To znači da će nauka spoznat Boga. Ali vi ovo ne znate da znači, i onda vi ovo čitate, ne znači vam ništa. Što tebi znači to što će se objaviti gospode Egipćanima? Ništa. Ništa. A ipak je to riječ sve moguće gospoda. Ima duboko značenje, svaka riječ se tiče nas sad. Hvala ti Isuse na svedemorgu. Pazi ovo. Objavit će se gospod Egipćanima i spoznaće Egipćani gospoda u onaj dan i prinosit će gospodu žrtve i darove i činit će zavjete i izvršavati ih. Ja osobno nisam upoznat s njima, ali sam čuo, ljudi ga stalno spominju. Naš naučnik zove se, ja mislim, Pavuna se zove, i svi ga hvale. On je, znači, došao na taj put do Boga i sad svjedoči u tom svijetu o prisutnosti Boga. O tome govori. Istinski tražitelj će naći kroz naučni princip Boga. I ima ih takvih puno. Imate na YouTube-u svjedočanstva i hvala ti moj dobri Isus. Ali nije ovo prekrasno kad se ovo na ovaj način odvije? Znate što se događa u duši kad se ovo odvije? Događa se čudo u Kani Galilejskoj. To je pretvaranje vode u vino. Jer voda je prirodno značenje, a vino je duhovno značenje. I u tebi se događa čuda. I kroz to duhovno značenje tvog duha koji ga svaća se događa sjedinjenje s gospodom, što je simbolika svadbe uvijek u riječi. Svadba je sjedinjenje s gospodom, ali ono se ne može dogoditi kroz privid, nego se događa kroz istinsko svaćanje po duhu. Ovo nije naša tema, ali evo idem polako prema onome što vam mislim reći. Hoću vam reći da je njemu stali da ateista. I onda ovi u crkvama jadni ograničeni, jer prihvate doktrine koje ne provjeravaju, koje su neistinite, misle da on samo zbog njih ovo govori. Dok veliki ovaj broj ljudi kojima su se oni ogadili zbog svega što čine i što ne znaju mislit, propada jednim dijelom zato što ih odbija ono što jesu od njega koji jest. Ali njemu je stalo i do njih i zato se objavljuje na jasan način, racionalnom umu, da shvati bolje nego što mu itko može objasniti. Njemu je stalo i da ateista. Jer dolazi kraj svih stvari, 1 Petrova 4.7 i propasti bezbožnih ljudi, to su ateiste. Hvala ti Isuse, on pruža svima ruku pomoći. Nije li tako? I svi oni koji doista žele, koji su u duši doista sa zrncem dobra, oni će prepoznati istinu i to će biti spasenje za njih. Zato se on objavlja, ne samo za ljude u crkvama. Jer ti kad bolje pogledaš, kad ideš s njima po priča, njih nije briga za ništa. Za ništa ih nije briga. Hvala ti Isuse. Objavit će se gospod Egipćanima i spoznaće Egipćani gospoda u onaj dan. I objavit će se gospod Egipćanima. E sad kad znaš da je Egipat naučni princip, to znači da će spoznat po onome što vide i po onome što su iz prirode pokupili, da će spoznat. E onda je ovo rečenica koja ima duboki smisao i pogađa u dušu. Nije li tako? Objavit će se gospod Egipćanima i spoznaće Egipćani gospoda onaj dan i prinosit će gospodu žrtve i darove i činit će zavjete i izvršavat će, i gospod će spasonosnim udarcem udariti Egipćane. Što to znači? Pa hvala ti moj dobri Isuse da će oni tražeći dokaz protiv njega, hvala ti Isuse, naći dokaz protiv sebe. I takvih ima isto.
Koliko su tražili, na kraju nisu mogli nego priznati da jest. A život su proveli pobijajući ga. To je smrtonosni udar za Egipćane. Evo vama super. Tad će se oni obratiti Gospodu i On će ih uslišavati i iscjeljivati. I u onaj će dan, dan je stanje, u onaj će dan voditi put. To znači, sad pazi, put od Egipta u Asiriju. Na njemu se susreće Asirija s Egiptom i Egipat s Asirijom, a Egipat služi zajedno s Asirijom Gospodu. A hvala ti, moj dobri. Ovo je najvažniji stih. Idemo do kraja. U onaj će dan biti Izrael treći u savezu s Egiptom i Asirijom kao blagoslov na zemlje, jer ih Gospod nad vojskama blagoslivlja ovim riječima. Hvala ti, Isuse. Neka je blagoslovljen moj egipatski narod. Znači, taj naučni princip koji saznaje putem istraživanja. I dijelo mojih ruku Asirija, to je racionalna obrada podataka. I moja baština Izrael. E, hvala te, moj dobri Isus. E, sad pazi o 23. stih. U onaj će dan voditi put od Egipta u Asiriju, na njemu se susreće na tom putu Asirija s Egiptom i Egipat s Asirijom, i Egipat služi zajedno s Asirijom Gospodu. Dakle, put u riječi Božoj predstavlja istinu koja vodi do dobra. I prema tome, to je način razmatranja kroz naučnu spoznaju, racionalna obrada i onda priznavanje u duhu njega koji je iznad svega. O tome se, to je put koji povezuje sve. Egipat sa Sirijom, Siriju s Egiptom i onda baština Izrael koji je iznad svega. Duhovno, racionalno i tjelesno, to jest vidljivo. Hvala ti, Isuse. Ovo je bilo rečeno da bi vi znali da njemu stalo do ateista. Jer doista dolazi kraj svih stvari, a to znači propaste bezbožnih ljudi. I ja ću vam to sad pročitati. Hvala ti, Isuse. Iz druge Petrove, da vi vidite što će se dogoditi. Hvala ti, Isuse. Pa kaže ovako, druga Petrova, drugo poglavlje, četvrti stih, njega smo citirali već jedno vrijeme, a onda ćemo ići sad do 13. stiha da vidite što slijedi. Ovo slijedi sasvim izvjesno i druga Petrova se bavi sa posljednjim danima i sa sudom koji dolazi, i onda imate treće poglavlje koje govori o kraju svijeta i točno kako će se dogoditi, a to je da će se cijelo stvaranje rastopiti, uništeno će biti, rastali će se, nestaće materijalnosti zbog eksplozije iznutra, odakle će duhovi revoltirati zbog neljubavi ljudi i zalaska na njihovo područje. Doista će se dogoditi ovako. Znači, sve će se raspast. To znači da će nestati materijalnosti na trenutak iznutra, i on će to sastaviti ponovo u nove forme i počinje nova zemlja. I taj trenutak kad Krist dolazi na oblacima je trenutak kad njegovi idu u susret, a bezbožni idu dolje. To je za našeg doba. Dolazi dan. Pazi, u dan. E, ja hoću da vi znate zašto se on sad objavljuje i da se objavljuje naučnicima, da im da drugu perspektivu na život od one koja nema nikakvog smisla, kako to predstavlja u crkvama uglavnom. Jer ja pričam s ljudima, njima to nema smisla. Razumijete? Kaže, doista Bog nije poštedio ni anđela koji sagriješiše, nego ih je strovalio, upakao i predao ih za sud. Ni staroga svijeta nije poštedio, samo je Nov, propovjednika pravde, spasio još 7 drugih kad je pustio potop na svijet bezbožnika. Gradove Sodomu i Gomoru osudio je na propast i spalio, i tako je postavio, pazi, i tako je postavio primjer budućim bezbožnicima. Kako? Pa evo sad ti je rekao. Najprije pad anđela, pa onda potop, pa onda Sodoma i Gomora. I sad slijedi isti kraj. Isto. S tom razlikom što ljude na najnižoj razini kojima govori moraju razmišljati jer ne znaju drugačije, da je on uzrok da ga se boje, jer zli ljudi ne mogu činiti dobro na nijedan drugi način nego iz straha zbog vlastitog dobra. I zato je Biblija pisana na najnižoj razini da pomogne i toj razini ljudi, a to je da budu u strahu. Jel ovo razumijete? I zato se on njima objavljuje kao strašni Bog, premda nije. I sve mu se prepisuje, jer oni imaju najniži mogući oblik shvaćanja i ne mogu drugačije pojmiti. Jel ovo vi razumijete?
Hvala te Isuse. To je ko životinja, ona ne razumije drugačije, jer nema razuma. I sad ih tako spominje. Pazi kako ide dalje. Pazi. Hvala ti, tako postavio primjer budućim bezbožnicima. Samo je izbavio pravednog Lota koji teško prepati pod neobuzdanim življenjem bezakonika. Jer pravednik koji je stanovao među njima, gledao je i slušao bezbožna djela i to je dan za danom zadavalo muke njegovoj pravednoj duši. I tebe bi zadavalo da si pravedan u duši, onda bi vidio gdje ide ovaj svijet. Hvala ti moj dobri Isuse, ne bi mogao biti među njima, jer bi ti to stvaralo muke, zato što bi gledao i slušao njihova bezbožna djela i glava bi te bolila od toga, još više srce. Hvala ti Isuse. Tako zna Gospod pobožne, evo ga, znači dolazi dan suda. I sad ćemo vidjeti, u taj dan se događa samo jedno. Znači, samo su dvije opcije. Kad dolazi dan suda, to je uništenje zemlje. Jedni idu gore u taj čas. Po prvim Solunjanima 4.16.17 Krist ususret, dok on stvori novu zemlju koju su ljudi uništili, spusti ih i počinje novi period. A bezbožnice koji su sebe predali Sotone idu u novo stvaranje, u ponovni krug, u velikoj agoniji. I to dolazi. I zato se objavljuje, jer većina jesu takvi. Zato svijet ide u propast. Nema logike da će svijet propast, a da su ljudi dobri. Većinski, nema logike. Zato što nisu dobri. Ljubav se ohladila, to znači da nisu dobri, jer nemaju dobra u sebi i bezakonje razmahalo. Matej 24.12. Hvala ti Isuse. Tako zna Gospod pobožne izbaviti iz kušnje, a bezbožne radi kazne sačuvat za dan suda. Pazi, osobito one koji idu za nečistim tjelesnim požudama i preziru veličanstvo. Ja razgovaram s ljudima. Vi vidite u kojim su oni tjelesnim stanjima i što ima, koji imaju odnos prema Isusu. E, za njih, oni su uglavnom puni sebe. Oni su najpametniji. Dok jednostavno ne može dvije osnovne radnje u prirodi povezati u jednu smisaonu cjelinu. Kod njih put sigurno ne vodi od Egipta do Asirije. Sasvim izvjesno. Oni misle da puhne bura i onda se pojavi najnoviji oblik veš mašine na plaži, koji ima u sebi komplicirane funkcije. To je njihov način shvaćanja. Znači, to znači da nema puta od Egipta do Asirije. Ima samo Egipat i onda je put razrušen. To je njihov način shvaćanja. Ili malo duže je puhala bura. 10 godina je puhala bura i onda se mašina stvorila. Sa kompliciranim funkcijama. To je svijest ateista. E, takvi, a nema u što drugo, živi dok možeš i onako više nema što, odaju se životu i onda to sotonsko u njima, kad spomeneš Krista, oni ga preziru. E vidi, o njima govori, pazi. Hvala ti Isuse. Osobito one koji idu za nečistim tjelesnim požudama i preziru veličanstvo. Drski su i tvrdoglavi, jesu. Jer su puni sebe. I ne dršću huleći slavu. Zašto? Pa ne priznaju ga. Psuju ga i preziru. Nije li tako? Tako je sasvim izvjesno. Dok anđeli koji imaju veću snagu i silu od njih, ne izriču protiv njih pogrdnog suda pred Gospodom. Normalno, jer su puni ljubavi pa se mole za njih. A oni, sad govori o toj kvaliteti ljudi, kao nerazumne životinje, koje su po naravi određene za ulov i klanje, grde ono što ne razumiju i propast će kao one. Primit će plaću za nepravdu. E vide, za njih se on isto objavljuje, jer su i one njegova djeca, do duše zabludjela još više. I on im prilazi na način da ga mogu razumjeti, jer obično svjetovni ljudi imaju oštar razum, ali ovo nadilazi njihov razum. I zato im on daje priliku da iskoriste taj razum i da sagledaju razumski stvaranje na način kako im ga prije nisu znali objasniti, ne bi li se možda na taj način presvjedočili da su krivo i obratile za to. Hvala ti Isuse. Pa onda idemo ponovo na knjigu Bog je ljubav.
I dalje je u tvrdim koricama i 519 stranica, ima i 7 poglavlja i cijelu priču o velikoj slici. Hvala ti Isuse. I svetu namjeru da ljudi koji su u mraku sagledaju svoj zemaljski život sa otvorenim očima, upoznaju njegov razlog i svrhu i žive odgovorno i budu među onima koji idu gore. U dan suda samo su dvije kategorije ljudi, gore i dolje. Do tad ima treća, oni umiru mlade. To je spas za njih. Ne žalite ove koji umiru mlade. To je zato što je predviđeno da bi bili u krivoj strani. Do tad ima i treća strana, umiru mlade, da imaju priliku u duhovnome još napredovati, jer je predviđeno da bi na zemlji nazadovali. Ali u posljednje dane, nakon katastrofe, koja će odnijeti veliki broj ljudi, kad nas pogodi nebesko tijelo, nakon toga, samo dvoje, dvije kategorije, gore, mali broj, jako mali, istinskih sljedbenika Krista, idu Kristu u susret. Pa ti vidi gdje si s Isusom. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. I ovi drugi idu dolje. I on to naziva propast bezbožnih ljudi. Drski su i tvrdoglave i hule ono što ne razumiju. Ko nerazumne životinje, određene na propast. Zato, ja kažem svima, kad bi oni znali što ih čeka, oborili bi svjetski rekord u 100 metara sa preponama do križa i bacili bi se Isusu pod noge u pokajanje. Kad bi znali ovi o kojima Petar govori što ih čeka, svjetski rekord bi oborile u trci s preponama na 100 metara do križa i bacili bi se Kristu pod noge u dubokom pokajanju i predali mu život. Ne bi ga sigurno prezirali, ne bi ga sigurno hulili. Dakle, znanje o procesu predrazvoja. Mi još danas imamo predrazvoj, idemo do Adama. On je prvi koji se razvio do te mjere da mu se mogla da slobodna volja, razum i samosvijest. I dobio je tijelo kroz kojeg je imao ispit volje, tako da se njegova kriva volja kuša i da donese ispravnu odluku volje koja ga vraća nazad u izvorno stanje od kojeg je otpao baš zbog krive volje. On je bio prvi, a danas ćemo naučiti ne i jedini. Hvala te Isuse. Ali ja vam imam ovo potrebu reći. Nije preduga objava, knjiga Bog je ljubav. Znate da mi volimo da ljudi znaju da postoji knjiga Bog je ljubav, iz koje mi izlažemo ovo znanje i da je ona primljena u sve knjižnice u Hrvatskoj gdje smo je donirali besplatno. Hvala te Isuse. Osim knjižnice u Pakracu i dvije knjižnice u Zagrebu, hvala ti, ali Zagreb je većinom pokriven i možete tamo pitati, pa će vam oni to dati, to jest možete iznajmiti ili možete skinuti na stranici www.zastocistaistina.com i hvala ti, moj dobri Isuse. Ili možete naručiti, ako ste već apsorbirali znanje i hoćete imati u ruci pa proučavati, hvala ti Isuse. U svakom slučaju, mi smo radosni vama dati ovo znanje, jer ko što kaže na koricama, nema većeg blaženstva nego vam dat ovo znanje. Kak si? Pa evo, nema većeg blaženstva od ovog kojeg ja imam dok vam dajem ovo znanje. Tak sam. Hvala ti, moj dobri Isuse, a možeš i ti, jer je znanje besplatno. Hvala ti, Isuse. A zašto je besplatno? Besplatno je zato, hvala ti, moj dobri Isuse, što nema cijene za ovo. Imate uvodni ovdje na uvodnoj riječi citatima na tu temu. Pa ja sam napisao ovako. Ova knjiga sadrži riječ Božju i stoga nije na prodaju, već je namijenjena za nesebično razdjeljivanje. Dvije točke i sad ide uputa. Uputa. Ali sad započinje vaš zadatak time što ispravno koristite ovaj veliki dar milosti. Koji je to veliki dar milosti? Pa evo ovo znanje. I to uključuje što? Ispravno korištenje ovog dara milosti. Prije svega nesebično razdjeljivanje. Što to znači? To znači bez ikakvog interesa. Materijalnog prije svega i bilo kakvog drugog. I to uključuje prije svega nesebično razdjeljivanje onog što vam je podareno od moje ljubavi.
Stoga vi trebate činiti ono isto što ja činim. Dopuste da se moj dotok milosti, jer ove objave, ovo znanje, ova svjetlost, ljubav je dotok milosti, jer je to ljubavni dar onima koji ga ne zaslužuju, bez kojega ne mogu nazad. Dopusti da se moj dotok milosti izlije u posude koje sebe otvore. Vi trebate dat što ste primili, baš kao što ja dajem vama, iz ljubave. A hvala ti, Isuse. Prije svega trebate zapamtiti da je to duhovno znanje koje vam je s moje strane preneseno, i da ovo duhovno znanje ne smije nikad biti iskorišteno u materijalnom smislu, nikad. Zato knjižice jesu i ostaće besplatne dok Isus ne dođe. A kako je knjiga sastavljena od materijala u knjižicama, nema logike da se isti materijali naplaćuju samo zato što su tvrdim koricama. Amen. Dakle, evo nas polako, ali sigurno došli smo do objave koja je uvodna riječ za ono što će tek slijediti. I već vam mora biti jasno da ćemo i danas prebaciti 2 sata. I hvala ti, moj dobri Isuse, ako vam je to puno. Možete na YouTube-u gledati video spotove ili kratke klipove. Hvala ti, Isuse. Ovdje ćemo mi nastupati, naučno sve prikazati, a vi to možete gledati u dijelovima. Hvala ti, Isuse. Ovo je nadmoćno znanje i mi moramo uložiti napor da mi to znanje usvojimo, jer od usvajanja tog znanja nam ovisi uspjeh našeg zemaljskog života. I ako vi možete izračunati koliko ste sati potrošili slušajući, gledajući, pričajući gluposti, možete si 2 sata izdvojiti i onda čuti nešto mudro, božanski, i onda se s time prosvijetliti i onda živi svrhovito i postići cilj. Amen. Hvala ti, Isuse. Nije li tako? Ja sam primijetio da neki ljudi nemaju koncentracije za čut božanske objave koje su izlije božanske ljubave, ali imaju koncentracije za gledat kako neki trče za loptom 2 sata. A? Hvala ti, moj dobri Isuse. Kod mene obrnuto. Meni pada koncentracija kad vidim ovo drugo. Jeste to primijetili? A? Hvala ti, Isuse. Dakle, znanje o procesu predrazvoja hoće reći, jednom kad smo dobili priliku kao ljudsko biće na zemlji donijeti ispravnu odluku volje, bolje ti je donijeti ispravnu odluku volje u svjesnosti koliko muke si pretrpio da ti se vrati ta mogućnost. E, oni kaže, to su neizračunljivi periodi vremena. I ako sad promašiš život, ode ti nazad opet u jako dug proces predrazvoja, dok ponovo jednom daleko u budućnosti ne dobiješ opet slobodnu volju za ispraviti istu grešku, samo si već još puno više propatio. Dakle, znanje o procesu predrazvoja, objava 6591. To znači da je prije nje bilo objavljeno 6590 objava. Znanje o vašem dušinom procesu prije njezina utjelovljenja kao ljudsko biće. To smo mi. Znači, ja vam cijelo vrijeme sa svih strana želim pokazati kolika je odgovornost na nama dok živimo kao ljudsko biće. Zašto? Zato što većina ne žive odgovorno. Kako žive? Pa evo sad je rečeno kao nerazumne životinje. Hvala ti, Isuse. I kako će završiti? Pa evo, rekao ti, idu na klanje. I da se to spriječi, onda on stalno upire. I jedan način upiranja da ti pokaže koliko dugo si putovao do ovdje i u kojoj agoniji, i da se ne isplati to propustiti. Zato. Dakle, znanje o vašem dušinom procesu prije njezina utjelovljenja kao ljudsko biće prikladno je tijekom posljednjih dana prije kraja. Prikladno je. Stoga oni koji misle da nije prikladno su u krivom duhu. Očito nisu u ovom duhu, a ovo je duh očev. Prikladno je tijekom posljednjih dana prije kraja za sve ljude koji idu kroz život nezainteresirana. Što znači skoro svi. I nisu svjesni svoje odgovornosti prema svojoj duši. Hvala ti, Isuse, nisu. Iako takvi ljude neće htjeti prihvatiti ovo znanje, znači većina neće, ono im unatoč tomu, čemu što neće prihvatiti to znanje, može otkriti jedno novo gledište na njihovo postojanje. I da, to se događa provjereno.
I hvala ti Isuse. Ono može, znanje koje je o predrazvoju duše i o cijelom stvaranju, od čega se sastoji, ono može objasniti puno toga što im je do sad bilo nepoznato. Sasvim izvjesno. Oni misle da su nastali od majmuna. Ne mislim oni osobno da su nastali od majmuna, nego kao ljudska bića evolucijom od primata. Hvala ti Isuse. Ono može objasniti puno toga što im je do sad bilo nepoznato. Ono ih može ohrabriti u razmišljanju, pazi, i također ih uznemiriti. Ja hoću da se oni uznemire. Zašto? Pa hvala ti moj dobri Isuse, njihova neuznemirenost je propast. To se zove san smrte. To se zove san smrte. I također ih uznemirit kad uzmu u obzir svoj budući život o kojem više neće moći dvojit ako se znanje podudara s istinom. Umna osoba, hoće reći osoba koja koristi razum, ga neće biti u stanju odbacit bez okolišanja, to znači bez da promisli o njem. Ali jedino nekolicina će biti voljni prihvatiti ga. I to je u redu, jer je ovo borba za pojedine duše. Razumite, kraj dolazi, jer za ljude nema spasa na zemlji. Stoga će većina propast. Ovo je borba za pojedine duše. I stoga kad ga nekolicina prihvate, to je veliki uspjeh. Ostali idu širokom cestom koja vodi u propast. Po Mateju 7.13, nije li tako? Ja ne znam koji vi dio Mateja 7.14 ne razumijete kad kaže uzak je put i malo ih ga nalazi. Koji dio ne razumijete, da je uzak put ili da ih ga malo nalazi? Jer ja vidim da ljudi misle da je, znači da je ispravan put jer svi idu tim putem. Nekoliko ja razumijem, bolje vam išao vamo gdje nitko ne ide. Jer tamo gdje svi idu, to nije dobar put. Oni srljaju u propast. Nije li tako? Hvala ti Isuse. Znači, malo nekolicina će biti, on to naziva malo stado. Malo stado. Onih koji su mu doista vjerni. Koji žive za njega i po njemu. Ipak ono, znači znanje, bi i dalje moglo dovesti mnoge ljude k razumu prije kraja. To znači da su nerazumni. Točno kako kaže, ko nerazumne životinje. Njih nosi tijelo i strast. To znači kao životinje koje ne koriste, nemaju razuma, a ovi imaju razum, ali ga ne koriste, pa zato kaže kao nerazumne životinje. One nisu nerazumne životinje, ali se ponašaju kao nerazumne životinje i već je bilo pokazano više puta gori nego nerazumne životinje. Jer nerazumne životinje znaju što im je zajest, a čovjek ne zna. Hvala ti, moj dobri. Onda nerazumne životinje znaju s kim im je zaleć, a čovjek ne zna. Onda nerazumne životinje ne uništavaju okolino, a čovjek uništava. Oni ne ubijaju druge životinje iz osvete, hvala ti, zbog želje za profitom i vlasti, a čovjek ubija. Prema tome on gori od nerazumnih životinja, premda ima razum, ali ga zloupotrebljava. To jest obmanut je u vlasti princa tame koji stoji za takvih djela. Hvala ti Isuse, to znači ono bi ovo moglo i dalje dovesti mnoge ljude k razumu. Jer su nerazumne. Prije kraja, a kraj dolazi sasvim izvjesno, točno kako piše, ubit će svjetovnog vladara i onda počinje treći svjetski rat. I onda će nas nebesko tijelo pogoditi koje će rastaviti neprijatelje, jer se oni ne bi sami rastavili. I onda počinje novi period koji je kratak i onda dolazi kraj. I taj novi period nakon katastrofe je prilika da se razviješ brzo, da radiš na ljubavi, hvala ti, jer će takvi biti uvjeti da ćeš moći prakticirati ljubav kao i nakon svake katastrofe. Hvala ti Isuse, znači prije kraja. I potaknuti ih na što? Na mijenjanje svoga stava protiv Boga. Kojega stava? Pa evo sad ti je rekao. Odu oni kakim paše, samo jednom se živi, a njega ko šljivi, to se rimu, ja? Samo jednom se živi, a njega ko šljivi. E viš, taj stav nije ispravan. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Pružat ovo znanje tako što će ljudima dopustiti stjecat uvid
u njegov vječni plan paze, znači pružanje ovog znanja, također je jedno od sredstava još korištenih od Boga u njegovoj ljubavi. Budući da će kraj ovog perioda spasenja također zatvoriti vrata u kraljevstvo onostranog, jer tad ide reorganizacija duhovnog i materijalnog svijeta i zato se zove novo nebo i nova zemlja. Što ste vi mislili pod novo nebo? Da će možda biti nebo svijetlo plavo sa nijansama žute? A? I da neće biti velika i mala kola, nego da će biti veliki i mali magarac? A? Ili da neće biti veliki i mali medvjed, nego da će biti velika i mala kokoš? Ne, to znači duhovni svijet se reorganizira. To znači da nema više prilike za pale duše kad umru napredovati u duhovnom. Zatvaraju se vrata pakla, jer se svi duhovi ponovo integriraju u stvaranje. Dolazi kraje, vraćanje stvari u red. To je kraj. I to je milost i čin ljubave, jer bi ovi propadali vječno. I on ih uzima njemu i ponovo ih integrira u stvaranje, što je za njih velika agonija, ali sad idu na gore. Kraj je vraćanje stvari u red koje je ljudska ljubav, koja je ljudska ljubav bacila u nered. Hvala ti, Isuse. I postojaće, znači zatvaraju se vrata u kraljevstvu. I dalje pričamo zašto se on objavljuje. Mislim, ako ovo vjerovati, a ja ovo vidim, ja ovo ne moram čiti, ja ovo vidim. Ali ako je vjerovati ovome, nije li ovo dobar razlog zašto se objavlja? Da ljudi znaju da nisu ovako došli na zemlju prilikom začeća, pa evo ovakih je Bog stvorio, nego da ima razlog i da ima razlog zašto su u takvom stanju. I da ima razlog za ovako njihovo ponašanje. Ovo ludilo oko nas. Ja mislim da je to dobar razlog. I onda kad ja čujem ljudi da im nema koncentracije, koncentrirat ćeš se kad te pogodi zvijezda. Ja ti mogu reći da će se onda biti koncentriran. Ja mislim da će se onda koncentrirati. Znate kako će se dogoditi? Opet nauku će iskoristiti. Odvojit će se zvijezda od neba, od ustaljene putanje. Jer oni gledaju zvijezde, imaju sve iste putanje vječnostima. I onda će se odvojiti zvijezda. I to je van prirodnog zakona, to će i zamisliti. I onda će imati osebujnu kretnju. To znači nepredvidivu i neobičajnu kretnju. I onda će se zaputiti prema zemlji. I naučnici će izračunati, će nas pogoditi. Ja mislim da će vas to fokusirati. Ako se do sad niste, do tad nećete fokusirati na čistu, ako se do tad niste uspjeli fokusirati na čistu istinu, držite me za riječ, to će vas fokusirati. Kad se zvijezda odvoji, kad se zvijezda odvoji i kad naučnici izračunaju da nas hoće pogoditi, hoće nas pogoditi, e onda ćete vidjeti. Hoće li ići u kladionicu ili će se oriti, oće naš. Onda ćeš vidjeti hoće li bezbožnici moliti. Hvala ti, moj dobri Isuse. Onda ćeš vidjeti hoće li moliti. Luka 21. poglavlje. Hvala ti, moj dobri Isuse. 25. Ja ne znam, ja mogu uvijek završiti na dvije teme, uvijek. Ja digo da ja krenem o hrani, ja bi završio u posljednjim danima i na vječnom prokletstvu. Znači, s koje god strane da krene, ja uvijek mogu završiti na posljednjim danima. Hvala ti, moj voljeni Isuse. Pazi, Luka 21, 25 do 27. Pazi, aj možemo i do 28. Biće znaci na suncu, mjesecu i zvijezdama. Na zemlji će među narodima vlada strašno očajanje od buke i huke mora. Jer svako tijelo zrači, malo tijelo, kristali i veliko tijelo, planeta ili zvijezda ili asteroid. I kad se to počne približavati, to će utjecati. Znate da mjesec utječe na plimu i osjeku i na raspoloženje nekih ljudi. E, to će utjecati na raspoloženje. Bilo prirode, bilo životinja. I odjedan put će se pojaviti neraspoloženje. E, onda ćete vidjeti hoće li molit. A vi koji se ne možete koncentrirati, ja vam mogu reći da ćete biti samo na jedno koncentrirani. Doduše, gledat ćete loptu, ne samo ne kako ljude trče za njom, nego kako lopta trči za nama. Hvala ti, moj dobri Isuse. I bolje vam je znati da je to znak s neba i što vam je začiniti onda.
Hvala ti Isuse. Bit će znaci na suncu, mjesecu i zvijezdama. Na zemlji će među narodima vlada strašno očajanje od buke i huke mora. Ljude, pazi, ljude će ginut od straha i čekanja onog što će doći na zemlju. Hoće doći. Jeste spremni? Jer će se nebeske sile uzdrmat. Pomjerit će se zvijezde. E vidi, to je znak. I jedna će se odvojiti i krenu prema zemlji. Osebujno kretanje. Pojavljivat će se i nestajat. Jer će biti maglica oko nje. I onda će oni izračunati, hoće nas pogoditi. E onda, onda ćete se sjetiti. Pošteno? Onda je dobro da za ovo znate, jer ko što se to dogodilo, dogodit će se i sve drugo. Onda ćete znati da kraj dolazi sasvim izvjesno. Zato. Možete se vi slagati ili ne slagati, on će potvrditi svoju riječ. Ja je ne moram potvrditi. Hvala. Tat će ugledat gdje sin čovječi dolazi na oblaku s velikom moći i slavom. Pa je sad ovo, 28. stih. Kad to nastane, onda bješte glavom bez obzira u planine, u bunkere, pod zemlju, skupljajte konzerve, gulaša. Hvala ti, moj dobri Isuse. Hvala ti, moj dobri Isuse. Neka to nastane, onda se uspravite i podignite glave i radujte se, jer se vaše iskupljenje približilo, je zato čista istina. Hvala ti, moj dobri Isuse, dolazi Isus po svoje. E, zato ovo znanje. Hvala ti, moj veličanstveni Isuse. Dobro? I postojaće samo dvije opcije za daljnje postojanje. Naime, kao ljudsko bić, samo dvije opcije. Samo dvije opcije. Kao ljudsko biće na novoj zemlji ili kao razložena duhovna supstanca prognana iznova. Zato je dobro znati odakle si došao, jer može biti iznova. Ima nova zemlja, ima iznova. Iznova u tvorevine. Ovo znanje prije nije bilo ključno, budući da su nezrele duše bile još sposobne steći zrelost u kraljevstvu onostranog. Misli kad umre. Pa tamo u lakšim uvjetima ako je umro neiskupljen. Ali sad više nema. I zato. I tako su imale dovoljno vremena za svoj razvoj. Ali ljudima u posljednjim danima nedostaje ova mogućnost. I stoga im Bog još želi pomoći drugim sredstvima, posti stupan zrelosti koji će spriječiti njihovo progonstvo u tvrdu materiju. Hvala ti Isuse. Imamo mi cijelu knjižicu, Dan suda i novo prognanstvo u materiju. To jest novo prognanstvo u materiju što uključuje Dan suda. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Duhovnim stremiteljima je doista uvijek bio podaren uvid u Božji plan spasenja. Ipak, uglavnom, radi njihovog vlastitog razvoja, hoće reći za osobni razvoj, ili da bi podučili ljude s posebnom žeđu za znanjem, to su onda bili u posvećenim krugovima, čija je molba za razjašnjenjem bila uslišena od Boga. U posljednjim danima će, e sad je to naše vrijeme, međutim ovo znanje biti dijeljeno među ljudima kao opomena i upozorenje. Ovo vam je opomena i upozorenje. Čisto da znate. Jer premda je njihovo prošlo pamćenje, misli se na put duše kroz stvaranje, bilo oduzeto ljudima, jer ne bi mogli živjeti s takvim sjećanjem, o agonijama i užasima, njihovo vjerovanje u dušin prethodno beskonačno dug put će unatoč tomu probuditi izvjestan osjećaj odgovornosti i čak jedan nevjernik, evo ga. Sjećate se, zbog nevjernika, ovo cijeli uvod zbog nevjernika. I čak jedan nevjernik može dobro promisliti o svom načinu života i druge misle mogu izbiti na površinu opet iznova kao tiha prekoravanja, tako da će ih on ipak razmotriti. Ja dodajem, a ne odbaciti u svoju oholost. I povremeno takva objašnjenja mogu također ispuniti praznine u ljudskom znanju i onda će vjerojatnije biti prihvaćena.
Budući da, pazi, značenje i svrha stvaranja postaju očigledne, a tamo objašnjenja nema. U crkvi nema objašnjenja za svrhu stvaranja. Oni to gledaju i ne znaju niš. Naučnici gledaju, njihova objašnjenja isto nema u smislu. Ali kad netko doista traži, onda će on prepoznat to. E, zato. Hvala ti, Isuse. Ipak uvijek samo za umne ljude koji traže logične razloge da bi bile sposobni vjerovati. To je u redu. To vam je onaj Egipat i Asirija. Asirija je logični zaključak na osnovu prikazanog dokaznog materijala. A onda je baština Izrael koji to povezuje i to je žrtveni gospod usred zemlje egipatske. Jeste razumjeli ovo? Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Takvim je ljudima, evo ga sad, znači zašto? Takvim je ljudima od Boga, kojima, ateistima, koji traže logičan razlog za vjerovati. To je u redu. On će ih susrest. Takvim je ljudima, koji imaju dobro srce, koji žude. Takvim je ljudima od Boga bačeno uže za spašavanje, koji ih može izvući na sigurno tlo. I on će im također dopustiti pronaći znanje. On će dostaviti znanje o planu spasenja i beskonačno dugom procesu dušina razvoja, gdje će to biti potrebno. Premda neće svi ljudi morat znati za njega, ipak Bog zna misli, hvala ti Isuse, i razmatranja svake pojedinačne osobe i želi odgovoriti na njihova pitanja i raspršiti njihove sumnje. Ali ništa, ovo je bitno, ništa što on poduzima neće biti bez značenja i svrhe. Hoće reći ovo objavljivanje. Jer ja vidim da ima oni koji se i tu prave pametne, pa misle da nije potrebno da se on objavi. Pa onda kao oni znaju bolje od njega da li je ili ne potrebno da se on objavi kako je najavio otvoreno. Oni će sigurno biti blagoslovljeni u tom načinu razmišljanja, pod navodnicima. Pazi, ali ništa što on poduzima neće biti bez značenja i svrhe. I što god on dostavlja na zemlju u obliku znanja, ovdje misli na ovo znanje, on je u svojoj mudrosti također prepoznao kao prikladno. Amen. E sad idemo na to znanje koje on prepoznao kao prikladno. A vi se onda molite za koncentraciju da ne propustite milost. Hvala ti, Isuse. Jeste ovo razumjeli? Ako je on ovo prepoznao kao prikladno, hvala ti, moj dobri Isuse, onda je prikladno. Što to znači? To znači da si u potrebi za time. To znači da bez toga nećeš moći. Samo rijetki, ali većina ne. Rijetki znači jako rijetki. Pa onda idemo sad na našu pod temu. I dalje smo na evoluciji duševnih čestica palog bića kroz tri kraljevstva prirode, gdje ono biće u rastavljenom stanju u velikoj agoniji trpi, dok u formama tri kraljevstva služi pod zakonom prirode i tako okajava grijeh oholosti i tako se smanjuje otpor i on se polako priprema za konačno utjelovljenje u prirodi, a to je ljudsko biće, gdje mu se vraća slobodna volja, gdje mu se vraća razum i samosvjesnost. Pazi, u svrhu. Sutra ćemo se mi dotaknuti toga što znači u svrhu, jer je Adam bio prvi koji je dobio tu priliku. U svrhu. A svrha je ispit volje, jer je volja palog bića ukriva i puna je sotonskih elemenata. Doduše, volja je ojačana ili otpor oslabljena, ali svejedno. I on sebe mora dokazati u slobodnoj volji, jer je u slobodnoj volji otpao. I onda smo jučer i prekjučer govorili kako to ide. Najprije ukručivanje do potpunog tvrdog materijala
i onda je tu proces odvajanja ili ti ga proces sazrijevanja ili proces omekšavanja jako spor i to je trajalo vječnostima i zato svijet nije bio stvoren kako kaže tamo u stvaranju 7 dana, nego su to samo etape slikovno prikazane i onda smo se penjali prema gore, hvala ti Isuse, i onda smo došli do toga da li je čovjek nastao od onog što se naziva primate. Budući da, i to ćemo danas obraditi, postoji sličnost između te kategorije bića i onog što se naziva pračovjece, koje on naziva pred Adamite, jer Adam je čovjek, pa onda dođe na isto. Pa ćemo onda mi sad obraditi pod temu koja se zove razlika između pred Adamita ili pračovjeci, pračovjekova. Šalim se, znam da je praljudi. Hvala na suradnji, ali ako možete zadržati mir u dvorani, hvala ti Isus. Ja to da vas malo opustim, znate. Znači, između Adama i pračovjekova, hvala ti Isuse, postoji izvjesna razlika i dalje pokazujemo da on nije nastao, znači prvi čovjek i ljude, da nisu nastali od njih prijelazom od primata. Ili ti ga čimpanze, kako se to obično pokazuje. Hvala ti Isuse. Pa ćemo čitati odlomak iz objave 2513. Ovo sve imate u knjizi Bog je ljubav. Inače se ovo sadržaj knjižnice broj 40, koja je inače četvrta knjiga u knjizi Bog je ljubav. Bilo je potrebno nezamislivo dugo vrijeme. Ipak ovaj proces, znači ponavlja istu ideju kao što smo već dva dana govorili, znači koliko je bilo potrebno dok duša evoluira kroz stvaranje u rastavljenom stanju, kroz sve tri forme kraljevstva. Bilo je potrebno nezamislivo dugo vrijeme, ipak ovaj proces evolucije je bio nužan. Budući je duh unutra, znači duševna čestica unutra, na površine i ispod zemlje, najprije sebe trebao dokazat tijekom stanja ograničenja, čemu je duh u svakom dijelu stvaranja izvrgnut. Hoće reći, prisilno služi. To je kao zatvorska kazna. Tijekom ovog vremena razvoja, duh je prošao njegov ispit i mogao se polako razviti u živo biće, jer je bio vođen kroz prirodni zakon. Hvala ti Isuse. Uvjeti življenja su bile značajno više teški, ali on je sebe dokazao i postepeno se razvio u izvjesnu vrstu ljudskog bića, koje je, pazi, međutim, bilo kompletno drugačije od današnjeg ljudskog bića. I sad to ne znaju naučnici. Znači, on nije imao, to je raz, on nije imao slobodnu volju i nije imao razum i nije imao samosvijest. On je i dalje bio životinja. Premda je vanjski oblik bio čovjeku jako nalik. Hvala ti Isus. Hvala ti Isus. Oni misle da je on bio čovjekolik i da se razvio čovjek od njega, jer je on obavljao neke funkcije koje su kasnije bile pripadne čovjeku, ali oni ne razumiju da su oni rukovođeni kroz prirodni zakon o duše duhovnih inteligencija ili duhova. I da su te radnje bile njima dirigirane da pripreme tlo za čovjeka koji je treba doći. Razumijete? Biće je i dalje, govori o pračovjekovima, biće je i dalje bilo ograničeno, to jest ono je djelovalo instinktivno do izvjesnog opsega, ono je i dalje bilo vođeno i nije imalo svoju vlastitu slobodnu volju i razum. Dakle, nije. Premda je izvanjski, biće nalikovalo ljudskom biću. Ono je i dalje bilo na razini životinskog svijeta. Znači, premda je biće ili pračovjeci, oni su bile nalik čovjeku, ličili su, nisu bile, nego su ličile. To je bilo samo izvanjski, oni su iznutra bile životinje, na toj razini su bile. A pri tome se misli da nisu imali svoju volju
i razum i samosvijest. Bez obzira što su obavljali neke funkcije koje su kasnije ljudi obavljali i razradili, a to je zbog djelovanja duhovnih inteligencija na njih. Hvala ti Isuse. Premda je izvanski biće nalikovalo ljudskom biću, ono je i dalje bilo na razini životinskog svijeta. U svakom drugom pogledu i živjelo je u skladu sa božanskim prirodnim zakonom i prema tome instinktivno, pazi, bez svjesnosti o njegovim akcijama. Hvala ti Isuse. Ovo biće još nije bilo odgovorno. Njegov je život bio predmetom zakona prisile. Znači, koji mačka, razumijete? Motiviran od strane njegovih prirođenih instikata, koji su zauzrat sebe izrazili u bićima u skladu sa božanskom voljom. Ova živa bića su bila primjerena primitivnim uvjetima zemaljske površine, ali do izvjesnog opsega one su doprinijele spram zemljina razvoja, množeći se i sa njihovim nesvjesnim akcijama ubrzale su promjene na zemljinoj površini, koja je postala rastuće više prikladna da udomaći više razvijena živa bića, sve dok prva ljudska bića, pazi, znači ljudsko biće, ovo kao što smo mi danas, koje nije evoluiralo, njega razlikuje od svih formi do tad i pra ljudi, to ili predadamita, što ima slobodnu volju, razum i samosvijest. Ovi nemaju. I to se nije postepeno razvilo, nego to njemu bilo dano. Stoga Darwinova evolucija jest pogrešna teorija. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Znači to je teorija, nije istina. Hvala ti Isuse. Oni su mogli iskoristiti sve na zemlji i podučeni od strane Boga osobno živjeti ili su trebali živjeti svjestan život, što je bilo stvarno, sad govori o ljudskim bićima, znači oni su mogli iskoristiti sve na zemlji i podučeni od strane Boga osobno, ovi prije nisu, živjeti ili su trebali živjeti svjestan život, što je bilo stvarno značenje i svrha njihovog utjelovljenja na zemlji. Ja ću sad, imam to kako nekad radimo, objavu unutar objave, znači unutar ovog odlomka imam drugi odlomak pa ću ga pročitati iz objave 8235, ista tema. Posljednje forme u njihovom prisilnom stanju, znači to su praljudi ili predadamiti, to su posljednje forme prije čovjeka, koje su izgledom nalik čovjeku, ali nemaju u sebi ono što čini čovjeka, a to je razum, samosvijest i slobodnu volju. To je slobodnu volju, razum i samosvijest. Posljednje forme u njihovom prisilnom stanju su prema tome postale sve više i više čovjekolike, ali oni i dalje nisu imali samosvjesnost, što će reći svijest o samima sebi. Nisu mogli sagledati svoju akciju. Oni su djelovali instinktivno u skladu s mojom voljom, međutim oni su vršili funkcije koje su već bile slične ljudskim, a to njih buni. Znaš, pa oni zaključuju jer ne znaju da je to bilo evolucijom, znate, praksom. Oni su prakticirali dovoljno dugo i onda su se isprakticirali čimpanze u čovjeka, to je teorija. Ako dovoljno dugo prakticira čimpanza, postaje čovjek. Ali nekako u zadnje vrijeme čimpanze ne postaju ljudi, jeste vidjeli? Ste primijetili to u zadnje vrijeme da im ne ide? Hvala ti Isuse. Ne, nisu se isprakticirali čimpanze u čovjeka, nego je čovjek stvoreno samostalno biće kojemu je dana po božanskom duhu slobodna volja i razum i samosvijest.
on nije evoluirao, Krapinskog i ostalih pračovjeka. Nije evoluirao. Teorija o evoluciji je lažna teorija. Dakle, hvala te. Međutim, oni su vršili funkcije koje su već bile slične ljudskima, ali još nisu bili u stanju razmišljati. Razum i slobodna volja su i dalje bili odsutni, prema tome oni nisu bili svjesni ikakve odgovornosti. Oni su bili nagnani na djelovanje, pazi, od strane duhovnih inteligencija. Baš kao što je svako duhovno biće i dalje ograničeno unutar forme, znači i svako drugo duhovno biće ograničeno unutar forme, u tri kraljestva prirode, bilo predmetom nadglednika koji su isto tako prenijeli moju volju na ograničeno duhovno biće kroz prirodni zakon, i to je služba nepalih duhova. Oni to rade. Ovi koji su ostali vjerni Otcu, oni su dakle Božju volju s kojom su bili jedno kao prirodni zakon usađivali u bića, ovdje praljude ili krapinskog pračovjeka, i onda je on vršio to što je za njega bilo instinktivno. Tako to funkcionira. Tako da savršena bića služe u ostvarivanju božanskog plana spasenja i u tome nalaze veliki užitak. Nije li to super? Uglavnom nisu negdje na godišnjem odmoru, na kauču, ne gledaju televiziju i ne greckaju nebeski čipsi, ne piju nebesku pivu, nego su aktivni u ljubavi. Dobro, s obzirom da vidim da ste, ovi fokusirani, da vas ovo zanima, još ćemo pročitati jedan odlomak. Pročitat ćemo 3 od 4, pa prelazimo na drugu podtemu. Hvala ti Isuse. Jedino biće obdareno sa razumom i slobodom, a mislim zanimljivo je znati da je uglavnom, znači ono što se naučava u školama ukrivo, jel tako? Zanimljivo je. Hvala ti Isuse. Jel zanimljivo? Jedino biće obdareno sa razumom i slobodno, jedino biće obdareno sa razumom i slobodnom voljom se može nazvati ljudskim bićem, koje je bilo dovoljno sposobno razmišljati kako bi postiglo izvjestan stupanj shvaćanja i živjelo sukladno. Otud do tog vremena nadalje, čovjek može govoriti o svjesnom razvoju prema usponu, gdje je jednom palim duhovima bila dana mogućnost vratiti mi se za stalno. Znači, tek kroz čovjeka pali duh ima priliku vratiti se za stalno, ako ispravno živi, to jest donosi u množini ispravne odluke volje. Prvo jedno, pa sve i nakon toga. Stvaranje prvog ljudskog bića je bio početak perioda spasenja, gdje je slobodna volja postala odlučujući čimbenik, a ne moja volja. Kao što je bio slučaj u predhistorijskim vremenima. Tamo njihova volja nije bila aktivna još. Gdje se sve zbivalo pod zakonom prisile ili prirodnim zakonom, što je njegova volja, što je neopozivo moralo rezultirati u višem razvoju. Tamo nije bilo zastoja, ovdje ima zastoja zbog slobodne volje i nazadovanja. I vi se sad pitate koliko dugo je već ljudsko biće nastanjivalo zemlju, pri čemu mislite jedino uvijek na racionalno ljudsko biće koje je sposobno donositi svoje vlastite slobodne odluke i za čije potomke vi sebe smatrate. Prvo ljudsko biće sposobno, hvala ti Isuse, pa ćemo preći na Adama, viš. Prvo ljudsko biće sposobno za prihvaćanje odgovornosti za njegova djelovanja i misli bio je Adam. Premda su čovjeku nalik bića već postala prije Adama. Ali, ko što smo naučili, ona nisu bili ljudska bića, jer nisu imali volju, razum i samosvijest. Ne čini vanjska forma ljudskog bića. Zbog čega onda ispravna usporedba sa nerazumnom životinjom, razumijete? To što se tiče kvalitete, ne izgleda. I da stvar bude bolja, kako to Lorber otkriva, ako ste vi rasipali duševne čestice na zemlji, a ne sakupljali, jer mi ih sakupljamo cijelo vrijeme, onda se vi ponovo pojavljujete u životinskim oblicima, u duhovnom, jer izgubite ljudski oblik. A demonski oblici su početak gubitka tog oblika. Znaš? Pa se onda prikazuješ u životinskim oblicima.
jer se raso. Mi se trebamo kondenzirati. Znate da Isus kaže, tko sa mnom ne sakuplja, on prosipa. Pa ti ne možeš živjeti kao Isus. A? Pa rasipaš čestice. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Premda su čovjeku nalik bića već postala prije Adama u svim dijelovima svijeta, koja su instinktivno sprovodila puno onog za što se pretpostavlja kako je bilo ljudsko razmišljanje. A to se pretpostavlja, to nije bilo ljudsko razmišljanje, to oni pretpostavljaju. Znači oni su radili nešto za što oni misle. Evo recimo pčela. Pčela ima funkcije unutar svoje službe koje daleko nadilaze ljudske funkcije, recimo navigaciju, nije li tako? A ipak nema razum. Ona je navođena, to su duhovne inteligencije. I takve imate primjere u prirode, nije li tako? Pa isto tako je ovdje. Dobro, ali koji su, znači bilo je nalik ljudskom razmišljanju, iako nije, ali koji su unatoč tome bili nagnani od strane duhovnih inteligencija, koji su tako služili uzlazećim duhovnim supstancama kao čahura, ti praljude, i u zakonu prisile sprovodili što je bilo potrebno za razvoj tvorevine zemlje, ja dodajem iz drugog mjesta, za obradu površine, da može primiti ljude. Oni su krčili zemlju i obrađivali je da bi ljudi mogli doći. Spremali su zemlju za ljude da postane mjesto boravka za buduća ljudska bića. To smo mi. Oni su bili ljudske vrste čiji su instinkti i prisilni impulsi nevjerojatno snažno izbijale, ali koji se unatoč tome nisu mogli smatrati odgovornima, budući su oni također doprinijeli spram činjenice da su se duhovne supstance neprestano oslobađale i bile sposobne sebe nanovo utjeloviti. Budući je sve samo služilo da bi pripremilo područje za ljudska bića koja su bila prikladna proći njihov posljednji ispit volje. Znači, iz početka, mi smo tu samo zbog tog ispita volje. I zadnja knjiga u knjizi Bog je ljubav, jer zadnja knjiga, zadnja, nije dio ovog velikog stvaranja, nego je samo odraz toga u lažne doktrine o predodređenju i vječnom prokletstvu, ali ona ima 6 knjiga, zadnja se zove Slobodna odluka volje. Ona nije slučajno zadnja, ja odvijam temu cijelo vrijeme da daje sve veću i jasniju sliku i da vodi, kao i ovdje, do našeg zemaljskog života i da ga mi živimo odgovorno i svrhovito i postignemo cilj, a ne da mi zloupotrebimo ponovo slobodnu volju, ne donesemo ispravne odluke i vratimo se nazad u bezdan, što je sudbina užasnih posljedica za slobodno biće. Svojom voljom to ljudsko biće radi sebe. Hvala ti Isuse. Ova čovjeku nalik bića su bila prema tome fizički već jako nalik formi koju sam pripremio za ljudsko biće. Jesu to, već su oni to konstruirali naučnici, je li tako? Neandertalci i ostali znalci su slični izgleda što se tiče. Znači oni su već bili jako fizički nalik formi koju sam pripremio za ljudsko biće Adama kad je vrijeme za pale prvobitne duhove došlo da im se povrati njihova slobodna volja, kako bi onda bile sposobne sebe osloboditi od forme u potpunosti. Od koje forme? Od materijalne. Ovo je za nas zatvor, kao što smo jučer rekli. Ovo je zatvor. Duh bez ovog zatvora ide trenutno na drugo mjesto. Drugačije je kretanje, recimo, u duhovnome nego u prirodnome. A nas ovo tijelo usporava, mi moramo imati prevozno sredstvo. I opet smo spore. Primjerice. Opet iznova predhistorijske tvorevene su oslobađale duhovne supstance i razvoj onog što je do izvjesnog opsega potpomoglo cijelo pojavljivanje zemlje u njegovu zavezanom stanju je nastavilo napredovat. I tako je eventualno došlo vrijeme, hvala ti Isuse, za duhovnu supstancu da donese slobodnu odluku. I to je bio početak epohe spasenja koja je od značaja za vas. Evo nas. Znači, mi odvijamo cijelu sliku. Znači, prvo stvaranje. Zašto? Kako?
Pa onda taj zašto i kako daje mogućnost za pad, i jedne su pale, pa što se dogodilo nakon pada, pa njegov plan spasenja za sva pala bića koji je savršen, on ih hoće vratiti, i onda putovanje kroz stvaranje, pa smo obradili stvaranje, i onda krunidbena etapa stvaranja čovjek koja se razlika od cijele etape kroz stvaranje zato što ima slobodnu volju, i to je sad za nas bitno. I onda mi sad počinjemo od sutra s Adamom, to jest mi počinjemo etapu spasenja. Ovi se nisu mogli do tad spasiti. Mi ćemo nas samo obraditi Adama, ali mi sutra počinjemo o grijehu govoriti i onda o spasitelju. Hvala ti. I ovo je bio početak epohe spasenja koja je od značaja za vas, budući je omogućila biću nama koristiti njegovu slobodnu volju i razum i tako živjeti svjestan život. Ali ako on to krivo koristi, onda je ko nerazumna životinja. Razumijete poredbu? I takvi su spomenuti iz druge Petrove. Točno takvi. I onda za njih koristi Sodoma i Gomora primjer, i onda je to što slijedi. Jer točno to slijedi. Jer kad je Sodoma i Gomora gorila, oni su gorile zato što se nisu odazvali na upozorenja. I oni su bile na naslagama sumpora za koje on predvidio da će se zapaliti, i oni nisu slušali. I kad se zapalili, oni su doista izgorili 10 gradova, i tamo je sad mrtvo more. I hvala ti Isuse, to čeka i sad na kraju svijeta, samo na drugi način, sve koji su isto tako bezbožni. I čitajte drugu Petrovu, to je za naše vrijeme. Kako sam Petar kaže, hvala ti moj dobri Isuse, hvala ti. Vidi, evo već, ovo je druga poslanica, treće poglavlje druge Petrove, što vam pišem da vas opomenem i potaknem na ispravno razmišljanje. Meni se sviđa prijevod da vas potaknem, da probudim u vas zdrav razum. Jer ljudi nemaju zdrav razum i ispravno razmišljanje. Onda su u teškoj poziciji, zato se on objavljuje. Ovdje i ovdje. Onima koji ne znaju misliti jer su krive volje, pa onda u razumu opravdavaju žunje krive volje koji ih vode u zlo i propast. I on se objavljuje da ih upozori i opomene da oni to promijene. Nemojte se olako odnositi prema ovome, a još više prema ovome. Razumijete? Znači ja vam pišem evo već drugu poslanicu da vas potaknem na zdravu pamet, pa samo ti ostani u svoj pameti. I ako nemaš ovu pamet, imaš krivu pamet. A kriva pamet vodi u propast. A zove se propast bezbožnih ljudi. Tako zna druga Petrova 2.9, pa ćemo opet čitati do 13. Gospod pobožne izbaviti iz kušnja, bezbožne radi kazne sačuva za dan suda. Dolazi dan suda. Osobito one koji idu za nečistim tjelesnim požudama i preziru veličanstvo. Ja vam moram reći da oni koji idu za nečistim tjelesnim požudama, oni preziru veličanstvo, ide jedno uz drugo, jer on traži od njih da oni odustanu od toga. To vam ide automatski. I ne dršću, i drski su i tvrdoglave, i ne dršću huleći na slavu, velikim slovom slava. Ne misli se na Isusa, na tijelo, nego se misli na božansku slavu, na Boga koji se objavlja u slave. U Kristu i mimo Krista on se objavljuje stalno. Dok anđeli koji imaju veću uglavnom misli na njega osobno, na Božju slavu, njega koji jest ta slava kroz koju se objavlja. Dok anđeli koji imaju veću snagu i silu ne izriču protiv njih pogrdnog suda pred Gospodom. Pazi, evi što, tu idemo. A oni kao nerazumne životinje koje su po naravi određene za ulov i klanje, grde ono što ne razumiju. E zato da ih potakne na ispravno razumijevanje, jer bez toga idu u propast. Grde ono što ne razumiju i propašće. Nije rekao da će biti super s njima. Ne, propašće. Možeš to staviti ko amen. Dolazi kraj svih stvari. 1 Petrova 4.7 i propasti bezbožnih ljudi. To ti je amen. To nije možda, nikad se ne zna, to je amen. To je izvjesno. Jedino što se ljudi nadaju da će to biti za 10.000 godina. A oni kao nerazumne životinje koje su po naravi određene za ulov i klanje, grde ono što ne razumiju, propašće kao i one i primit će plaću za nepravdu. E zato se on objavljuje, pa da se ozbiljimo. Idemo sad, kad je ovo bilo rečeno, imamo ovdje još jednu pod temu, vidit ćemo da li će se to
vidjet ćemo da li ćemo je dotaknuti, nije toliko bitna. Ali mi idemo na našeg Adama. Hvala ti moj dobri Isuse. Mi imamo tu dvije podteme. Pročitat ćemo dva odlomka. A prva podtema, ona je dosta zanimljiva. To je nužno reći. Tko je bio Adam i koja je bila njegova uloga? Zašto se baš tom duhu dala prilika? Jer to je duh kojemu je dana prilika. Jer njegova uloga je bila bitna. Adamova uloga je bila bitna. Mi ćemo to raditi. Zašto je Adam pao? Kako je pao? Što bilo da nije pao? Gdje smo mi štetovali kad je on pao? To je baš bitno. Mi ćemo se s time baviti od sutra počevši. Osim ako duh ne bude drugačije vodio. Znači ovako. Duh je bio blizu svoga savršenstva i sad se, znači, fokusiramo u ovom trenutku na prelaz iz cijelog perioda evolucije kroz stvaranje, dok duh nije sazrio kroz tri kraljevstva i došao do toga da je blizu tog trenutka kad mu se može dati slobodna volja i razum i samosvijest. I to se prvi put dogodilo u Adamu. Ali dalje se bavimo sa onim dijelom evolucije do pojavka Adama, a sutra ćemo se početi baviti kako duh vodio sa samim Adamom i razlogom za zemaljski život i njegovim ispitom volje i gdje on sagriješio, jer mi radimo istu grešku. Vi čitate Rimljane 5.12 dovoljno dugo kao ja, pa ćete zaključiti da tamo piše da je doista po Adamu grijeh došao u svijet i po grijehu smrt. Ali s obzirom da svi sagriješiše, smrt prijeđe na njih. Ovo sve, ovo razmišljajte o sve. Doista je Adam napravio grijeh prvi na svijetu, ne inače jer je već on napravio duhovnome, i doista je preko njegovog grijeha duhovna smrt došla na svijet. Ali on kaže, jer svi sagriješiš. Koji sve? Svi Adame. A? Onda smrt prijeđe na sve. Kako smrt prijeđe na sve? A svi sagriješiš. Hvala ti Isus. Hvala ti, Isus. Duh je bio blizu svoga savršenstva, a ipak daleko od njega, pošto mu je nedostajalo konačno shvaćanje ili krajnji uvid, da bude potpuno prosvjetljen. Budući ga je grijeh s kojim je bio opterećen potpuno lišio svijeg znanja, i u tom stanju je trebao poduku i zapovjedi. Ja govorim svima, a najprije sebe. Znači, stanje nesvijesti u kojem se mi nalazimo na zemlji kad smo najviše prosvjetljeni, nadilazi mogućnost opisa. Nadilazi. Znači, mi sami po sebi smo jednostavno u dubokom stanju nesvijesti. Kad to nekad usporediš sa punoglacima, nego sa prosvjetljenjem božanskih bića. I u ovom stanju duboke nesvijesti, obmanutosti i zloće u kojem se nalaze ljude, paze, on treba ili mi trebamo poduku i zapovjede. Samo ti po svoj pameti. Na taj način je on trebao postepeno sazeti, jer bez toga se nećeš promijeniti, ostaćeš nezreo, znači nesavršen, znači neće, znači uzloči i znači nazad, a ne naprijed. Na taj način je on trebao postepeno sazjeti u svačanje pomoću udovoljavanja tim zapovjedima. Znači, samo kroz vršenje zapovjedi i slijedjenje uputa duša sazrijeva, jer to te mijenja. I to je sazrivanje ili čišćenje od nečistog. Kroz vršenje riječi, Jakovljiva 1.21-25. I zato ljudi ne rastu i ne svačaju, ne čiste se, ne vrše zapovjede. A glavno je da ljubimo kako je Krist nas ljubi. Zato ljudi ovo ne razumije. Njima je svijest paralizirana zbog prisutne zloće, oholost, sebičnost. Razumijete? Nema promjene za to nego kroz ljubav. Zato je biblijska poruka, poruka ljubavi. Što će on njima ovakve stvari objašnjavati kad oni to ne razumiju? Zato uvijek najvažnije je propovijedati ljubav. Pokazati ljubav, dati ljubav. I to je biblijska poruka. To je evanđelje koje je u Bibliji glavno. Mislim, glavna poruka ljubav. Hvala ti Isuse. Velika duhovna borba se dogodila prethodno, pošto je veliki broj palih prvobitnih duhova želio okupirati moju prvostvorenu formu. Jer oni su znali kako su mogli ponovo pristupiti k mene jedino u tijelu ljudskog bića. Oni su znali da je to jedini put kroz ljudsko, kroz tu formu. Bili su slobodni, ali morali su ući u formu. Jer oni su znali kako su mogli ponovo pristupiti k meni, jedino u tijelu ljudskog bića, da će oni biti sposobni postići nezamislivo izobilje snage i svjetla, jedino kroz životni ispit
u kojem su trebali dokazati na koji način će iskoristiti snagu koja im je na raspolaganju. Samo ti, ja sam to više puta govorio i sad u Šibeniku, samo ti koristiš životnu snagu na gluposti, bit će ti oduzeta. Bit će ti oduzeta. Znaš ono ko kad si mogao se voziti u auto pa si divlja, onda si imao saobraćajku i ostao si totalno paraliziran. E to će ti se dogoditi. Totalno oduzimanje životne snage koju si krivo koristi. Samo ti troši to na glupost. Samo ti to troši. Jedini način kako trebaš trošiti je na služenje i rast u tome. To je jedino zbog čega ti je dano, jer samo to te mijenja. Sve drugo je gubljenje vremena. Znači, to je bio ispit volje. Kako ćeš ti iskoristiti upliv života u tebe? Za sebe nazad padaš ili za druge u slavu njemu što te diže k njemu? Na što ti koristiš? Što tebe čeka? To je agonija kad ti se to oduzme, a svjestan si, a ne možeš se maknut. A u mraku si, u studu. I još te drugi tlače isti kao i ti. Hvala ti, Isus. Ovo je super rečenica. Jer oni su znali, duhovi su se. Znači, kad se duh sastavi, on je slobodan. Nije u tijelu. On vidi sudbinu, njemu se ukaže sudbina. Jer on mora slobodnom voljom u tijelu. I zato je bila borba. Jer kaže, znali su, oni su znali. Kako su mogli ponovo pristupiti k meni jedino u tijelu ljudskog bića, da će biti sposobni postići nezamislivo izobilje snage i svjetla, jedino kroz životni ispit u kojem su trebali dokazati na koji način će iskoristiti snagu koja im je na raspolaganju. Ali ja osobno sam odlučio koji će prvobitni duh nastaniti u prvom ljudskom biću. Jer jedino ja sam znao čije se suprotstavljanje mene tako oslabilo da bi mu se mogao nametnuti konačni ispit zemaljskog života. Jer ne nameće mu on da ga prisiljava, nego ga stavi u kušnju, o čemu kad budemo govorili o padu. Jer on nama nameće odluku volje kad nas stavi u situaciju. Nije li tako? Recimo, ti se vodiš, jedan put neko pogodi s autom. I sad ti moraš odlučiti, hoćeš ga zagrliti, poljubiti, reći nema problema, ćeš mu uzeti bejzbol palicu i razbiti mu glavu i razbiti mu auto. Razumijete? O tome se, znači, on je pri utjelovljenju bio predviđen na ispit volje, zbog čega je morao biti kušan, o čemu sad, pa kad u danima koji slijede. I on je predvidio koji duh je spreman na ispit, koji bi mogao duh proći taj ispit, jer on ne želi varat, naš otac ne vara. I ne bi li kroz to postigao nešto za sve druge koji će slijediti u toj lozi. Jer jedino ja sam znao čije se suprotstavljanje mene tako oslabilo da bi mu se mogao nametnuti konačni ispit zemaljskog života. Ja sam znao čija bi se volja mogla oduprijeti sili mojega protivnika. Jer u momentu kad se palom biću da slobodna volja, odmah se aktivira protivnik kojemu biće pripada zbog krive odluke volje, jer mora biti mogućnost izbora između dva gospodara, što čini zemaljski ispit. On mora svoje voljno odostati od protivnika, jer ga je svoje voljno odabra. Ja sam znao čija bi se volja mogla oduprijeti sile mojega protivnika. Prema tome odabrao sam jednog prvobitnog duha, koji je jednom tijekom otpadništva duhova zauzimao vodeću poziciju. U objave 7463 nju nećemo čitati, samo ću reći ukratko. Nisu sva bića bili jednako stvorene, jer nije Lucifer uvijek bio u jednakom odnosu prema Bogu, to jest on je vremenom oslabio, o čemu smo govorili, jer je on vremenom imao sve više i više krivih misli koje je prebacivao na one koje je stvorio. Pazi. Ali ovdje se radi o prvoj generaciji duhova. Prva generacija duhova. Najveličanstveniji stvoreni upunjeni savršenstvo. U toj generaciji je Isus i Adam. Adam je bio jedan od prvih duhova. Jedan od najjačih. I on je bio iz istog grijeha kao i Lucifer, iz istog obilja snage napravi isti grijeh. On je bio jedan od kolovođa u pobuni. I on je njega odabrao, jer je bio jedan od najsilnijih. Razumijete ovo? Adam, da. Prema tome,
Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Dobro? Koji je doista bio teže opterećen grijehom. Zašto? Baš zbog svoje snage i svjetlosti. I zbog njegove uloge u padu. Ali kojeg je moja ljubav i tekako puno težila ponovno zadobiti, jer bezbrojna bića bi ga na isti način slijedila i iskupljenje bi moglo puno brže napredovati. Poradi njegove promijenjene volje tijekom preliminarnih stadija, znači kroz stvaranje, on je bio najsnažniji duh. Tako je također bio imao pravo biti prvi koji će primiti stanje slobodne volje. A što je stoga nudilo najbolju perspektivu prolaženja ispita volje. Znači on je želio dati najboljemu priliku da ispravi grešku i tako olakšao svima koji slijede da prođu isti ispit, jer su svi napravili grijeh. Ni Adam kriv za grijeh, on je mogao olakšati. O tome ćemo govoriti što bi, kad bude pod tema u, sad kad krenemo na to kako je bio grijeh, što bi bilo da nam nije pao. Ili zašto mi moramo okajavati Adamov grijeh? To imate sve objašnjeno u knjizi Bog je ljubav ili u knjižici broj 40, što je treća u seriji bila. Ovdje je to četvrta, ali čisto da znate koje su nam teme pred nama. Hvala ti Isuse. Dozvolio sam da se ovaj ispit dogodi i onda sam mu dokazao kako je njegova pretpostavka bila pogrešna. Jer zahvaljujući svojim dugom procesu razvoja, sam duh koji se treba utjelovit u ljudskom biću više nije dijelio Luciferu volju. On je dobrovoljno okupirao konačnu izvansku formu. I pošto ovaj prvobitni duh bio blizu svojeg izvornog stanja, on izvanjsku formu nije smatrao zaprekom koja bi spriječila padanje u grijeh. Hoće reći tijelo. On nije smatrao da će ga tijelo oboriti, a jest. Jer on je bio gospodar nad cijelim stvaranjem. On je mogao vladati kao gospodar nad zemljom koja mu je bila na raspolaganju zajedno sa svakom tvorevenom. On je doista njemu dao da vlada. Hvala ti Isus. Imao izobilnu moć i snagu i jedino podređenu mojoj moći, koja mu je jedino dala laganu zapovjed, poslušnost kojoj bi bila skršila svako njemu nametnuto ograničenje. Znači da Adam posluša zapovjed laganu, on bi se izvukao. I svi bi ga slijedili jer bi bio upliv snage u njih, u njegove sljedbenike, u generaciju Adamovu. Hvala ti Isuse. Hvala ti. Čisto da vidi, govori o Adamu, govori u osmom psalmu. Kaže ovako, peti do deveti stih. Što je čovjek da ga se spominješ? Što je čovječi sin da se za nje brineš? A učinio si ga malo manjim od Boga. Već čovjeka, ne govori o djeci Božoj. Čovjeka, znači u tijelu, malo manjim od Boga. Okrunio si ga slavom i čašću, dao si mu gospodarstvo nad djelima svojih ruku, sve si mu stavio. Znači ovo je naša pozicija kad smo u Kristu i po njegovom duhu, ovo smo mi. Adam je to imao, a onda je otpao. A mi to imamo po drugom Adamu, što je Krist, po njegovom duhu. Tako se moramo ponašati. Zato kaže u Rimljanima 5.17 da oni koji su, da je grijeh zakraljevao po jednome Adamu, po grijehu Adama je grijeh zakraljevao u ovom svijetu, a onda je po milosti, a onda mi koji smo primili obilje milosti i dar pravednosti ćemo u ovom životu kraljevati po jednome Kristu Isusu. Pazi. Što je čovjek da ga se spominješ? Što je čovječi sin da se za nje brineš? A učinio si ga malo manjim od Boga. Tako bi mi trebali živjeti. Meni kaže, ti se ponašaš kao Bog. Ne, hvala ti, moj dobri se, ja znam moju poziciju u Isusu i rastem u tome. A učinio si ga malo manjim od Boga, okrunio si ga slavom i čašću, dao si mu gospodstvo ili gospodarstvo na dijelima svojih ruku, sve si mu stavio pod noge, ovce i goveda, sve zajedno i sve poljske životinje, ptice pod nebom i ribe u moru, sve što trči morskim stazama. To je naša pozicija. Adam ima tu poziciju i pao je. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse.
Hvala ti Isusa. I u postanku prvo pogledaj stihovi 27 i 28. Tako Bog stvori čovjeka na sliku svoju. Stvori ga na sliku Božju, stvori ih kao muža i ženu. I Bog ih blagoslovi i tad im Bog zapovjedi: rađajte se i množite, napučite zemlju, pazi, i sebi je podvrgnete. To znači vladar. Vladajte nad ribama morskim, nad pticama nebeskim i nad svakim živim bićem što se miče na zemlju. Hvala ti Isus. Dobro, idemo sad na pod poglavlje, s čime ćemo završiti, a to je: da li je Adam bio, jer on je bio stvoren i bio stvoren na taj način i bio stvoren u tu svrhu da bi imao ispit volje, o čemu sutra, ako duh ne bude drugačije vodio. A još ćemo samo razraditi temu, da li, jer to svi pitaju, mislim, ako je Adam bio samo s njom, kako su ovi imali djecu, to bi bilo to, znate da svi to pitaju. To je uvijek zanimljiva tema. Da li je Adam bio jedino stvoreno biće na zemlji? Jer ljudi misle da jest, pa da je sve nastalo od Adama. To je pismo, ali nije istina. Nije istina. Nije istina. Ali sad će se u vama pojaviti pitanje na koji je način cijela zemlja bila nastanjena s ljudima. To je odgovarajuće pitanje, jer bilo je mnogo prvobitnih duhova kad je prvi prvobitni duh Adam sebe utjelovio. I svi ovi, o čemu smo sad govorili, oni se svi htjeli utjeloviti, tražili su priliku, i svi ovi prvobitni duhovi su željeli nastaviti njihov kurs razvoja i začet sebe kao duše u ljudskom biću, budući su znali, što smo upravo i pročitali, kako se njihov konačni povratak k meni mogao dogoditi jedino na ovaj način. Kako? Kroz ljudsko tijelo, ljudsko biće. I ja sam također dao ljudske pokrove ili ljudska tijela tim prvobitnim duhovima koji su se svjesno željeli zaputiti stazom preko zemlje. Stvorio sam veliki broj ljudskih bića. Dakle, Adam je bio prvi, ali ne jedini. Razumijete? Jer jedino jedna moja misao je bila dovoljna i svaki je potpuno usavršeni prvobitni duh primio njegovu vanjsku formu, izvanjsku formu. I svaka je forma bila fizički stvorena tako da bi se rađanje, znači u njoj je reprodukcija bila automatski, događalo u skladu s svojom voljom, kako bi se neprestano osigurala mogućnost za utjelovljenjem dušama koje su također postepeno dosezale njihovu punu zrelost. Što hoće reći? Da su svi duhovi koji su poput Adama sazreli do te mjere da im se može dati tijelo kroz kojega jedino može nazvat otkocu, zbog čega živi na zemlji da bi ispravio grešku donoseći ispravnu odluku, da su mnogi duhovi bili spremni, ali je Adam bio prvi. A on je također i nakon Adama utjelovio i ostale koji su bili spremni. A onda su kroz njih, jer uvijek stvarao parove, pri rađanju djece, drugi koji bi sazjeli, opet dobili priliku za isti ispit volje, i to važi i danas. Razumijete? Ali ja sam ograničio predjele prvih praotaca. Vi trebate razumjeti da sam za ljudska bića odredio pripremljenu zemlju, o čemu je bilo kod predadamita. Vi ljudi trebate znati kako sam ja nastanio cijelu zemlju. Cijelu zemlju. Budući je mnogo potpuno sazrijelih prvobitnih duhova žudjelo njihovo posljednje utjelovljenje na zemlji, i budući je svakom od ovih prvobitnih duhova bilo dozvoljeno poduzet posljednji ispit volje unutar ljudskog bića. A hvala ti Isus.
Bio je jedan veliki broj njih i svaki imao mnogo sljedbenika, prvobitnih duhova koji su ga slijedili i opet iznova mu se ponovno pridružile. I za sve ove sam je odabrao životne uvjete koji su bile prikladni njihovim različitim sklonostima. Nisu svi bili iste kvalitete. Razumijete? I stoga, stvorivši njegovu ljudsku izvanjsku formu, postavio sam prikladno svakog prvobitnog duha koji je posljedično sebe reproducirao podudarno mojoj volji i mojem prirodnom zakonu. Kako? Pa točno kako piše. Samo je zapisana Adamova loza, ali on bio jedini, nego njegova loza zapisana jer je bio prvi, jer je tu Krist treba doći. Metoda reproduciranja je bila ista svugdje, što je razlog zašto sam uvijek pridružio prvobitnom duhu drugog duha. Hvala ti, moj dobri Isuse. I evo sad bi tu mogli da imamo vremena imati mali tečaj vezano za tu temu, ali nećemo. Hvala ti Isuse. Tako je stvaralački čin prvog ljudskog bića bi opet iznova ponavljan u predjelima koji su bili nepristupačni za pojedinačna ljudska plemena. Znači, ovi su bili ovdje, ovi su bili tamo i nisu mogli doći do ovih, ovi su bili ovamo. I tako on nastanio cijelu zemlju. Hvala ti Isus. Mislim, ako je vjerovat, čisto istina, nema nam drugih. Hvala ti Isuse. Jer moje stvaranje zemlje je bilo tako sveobuhvatno da je proces daljnjeg razvoja svugdje potrebao prvobitne duhove da se utjelove u ljudskom biću i zato sam stvorio prve preduvjete. I jedino nakon što je dug period vremena prošao su različita plemena uspostavila kontakt jedne s drugima. Njihov je duhovni razvoj, misli se na različita plemena i narode i narodnosti i rase, napredao potpuno drugačije. Sve zavisno o stupnju ljubavi unutar svakog čovjeka. Ovdje ćemo mi sad stat. Hvala ti moj dobri Isuse. I nastavit ćemo sutra, najvjerojatnije kako piše, u čemu se sastao njegov pad, zagrade, prvi grijeh ljudi na ovoj zemlji. Hvala ti, naš veličanstveni Isuse. Volimo te, volit ćemo te još više. Amen.